požeški.hr svojim očima. Pa evo, uistinu prošlo je, ne mogu čak ni vjerovati, tako brzo, 2 godine od kako sam zamjenik ministra zdravlja, odnosno član Vlade Republike Hrvatske. U ovih 2 godine bilo je jako mnogo posla. Kao što vidite, reforma zdravstvenog sustava je nešto što iziskuje jako mnogo posla, ali u isto vrijeme je jedno vrlo osjetljivo područje. No, moramo znati da je pacijent uvijek na centralnom mjestu. U trenutku kad smo preuzeli Ministarstvo zdravlja, zatekli smo, bez obzira što se to nije željelo odmah reći, već nakon mjesec dana smo vidjeli da imamo 5,2 milijardi kuna duga, dakle i to koje dospijeće preko 60 dana plaćanja. To je jedan veliki dug koji dan danas osjećamo i zbog toga smo se morali odlučiti u sanaciju zdravstvenih ustanova. Da bismo mogli ići u sanaciju zdravstvene ustanove, morali smo i promijeniti, dakle, odnos samog vlasnika prema ustanovama, tako da su županije dale svoja vlasnička prava Ministarstvu zdravlja, odnosno Vladi Republike Hrvatske, i sada, evo, konačno možemo reći da taj proces sanacije ide dalje. A jedan od prvih postupaka koji smo sada u okviru ove sanacije učinili je, dakle, nešto što je na području naše županije, to je spajanje bolnice Pakrac i Požega, i prije svega tu će imati korist najviše pacijenti. Posebno pacijenti Pakraca, jer će sada imati na usluzi sve liječnike specijaliste i kompletni bolnički zdravstveni sustav će im biti na raspolaganju. Dakle, neće biti samo usmjereni prema jednoj bolnici, dakle sve je to jedna bolnica, i zbog toga možemo reći da bi ovo trebalo polučiti dobre rezultate. Ministar zdravlja je bio u posjeti u Pakracu i rekao je da će doći za Uskrs i tada očekujemo da će građani biti zadovoljni. Kao zamjenik ministra zdravlja mogu reći da činimo sve da naši pacijenti budu zadovoljni. Meni kao zamjeniku ministru zdravlja, a isto tako i ministru, je pacijent na centralnom mjestu. I uvijek se fokusiramo prema tome. Nas ne zanima da li se to radi o privatnim ili se radi o javnim, radi se o pacijentima, radi se o našim građanima, oni moraju dobiti najbolju uslugu, ali isto tako ne smijemo dozvoliti da javno zdravstvo bude u jednom inferiornom položaju prema privatnicima, dakle privatnim klinikama, jer znamo da privatne klinike su usmjerene prema lukrativnim djelatnostima, dakle onim koji će polučiti najviše zarade, a onaj ostali dio onda prepuštaju javnom, i tu ne smijemo dozvoliti da pacijent bude uskraćen. Dakle, za nas, i dalje ponavljam, je pacijent na centralnom mjestu. Ja sam želio uvijek raditi na korist javnoga, na korist društva, i to je moja ambicija. Dakle, ništa, nešto posebno da bi sad ja ostvario nešto za sebe osobno, već koliko mogu učiniti za Požegu, kao što vidite iza mene su, pa i u cijeloj ovoj moje prostoriji su slike, skulpture Požege. Dakle, jer to me stalno podsjeća i stalno mi daje jednu moju obavezu da, kao što vidite, i slike su i Pakraca i Lipika i tako dalje, da prema svojoj županiji učinim maksimalno koliko mogu učiniti. No, ovo mjesto zamjenika ministra zdravlja je vezano i uz Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje, gdje sam, s obzirom da sam zamjenik ministra zdravlja, onda sam i određen za predsjednika upravnog vijeća Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje, gdje smo također, evo, postigli neke rezultate, posebno kao što se to sad vidi na području bolovanja, jer vidimo da su se bolovanja značajno smanjila u Republici Hrvatskoj, dakle sa oko 13 milijuna ukupnog dana bolovanja 2012. godine na 2013. koja je bila 11,7 milijuna dana, ukupnih dana bolovanja, a i u samoj Požegi je to čak značajnije. Dakle, u Požegi je sa 2,76% bolovanja palo na 2,21% bolovanja. To je nešto smanjenje otprilike za 21%,
a u Hrvatskoj općenito smanjenje bolovanja za oko 15%. To je svakako su doprinio novi način ugovaranja u Hrvatskom zavodu za zdravstveno osiguranje, ali i novi način kontrole, jer su kontrole bile sada uspješnije. Ja vjerujem da i tu ima još jako mnogo prostora, jer naša domovina ovisi prije svega o radu. Ja poštujem rad, ja želim da mi radom postignemo što više i Hrvatska može uspijevati u području EU isključivo svojim radom, biti prepoznata po radu i time postići blagostanje naših građana. Požeški.hr svojim očima.